Za vrijeme Angelusa na trgu Svetoga Petra, papa je potaknuo sve prisutne na brižno iščekivanje Isusa, koje se u trećoj nedjelji Došašća na poseban način očituje kroz radost. U ovu nedjelju, koja se naziva i nedjelja Raduj se, liturgija nas poziva kako bi prihvatili duh radosti. Sveti nas Pavao poziva pripraviti put Gospodinu zauzimajući tri stava: stalna radost, ustrajna molitva i neprestano zahvaljivanje. Ova tri stava potkrepljena su recima iz prve poslanice Solunjanima, gdje apostol poziva: uvijek se radujte, bez prestanka molite, u svemu zahvaljujte. Neprestanu radost Sveti je Otac objasnio kroz ustrajnost u takvom stavu i u trenucima tjeskobe, poteškoće i patnje u životima svakoga od nas. Često stvarnost koja nas okružuje izgleda toliko negostoljubiva i suha, slično pustinji u kojoj odzvanja glas Ivana Krstitelja. No upravo njegove riječi nam otkrivaju radost koja počiva na sigurnosti da je ova pustinja nastanjena. Među vama stoji koga vi ne poznajete. U nastavku Sveti Otac je naglasio kako riječi koje Isus uvijek upravlja apostolima i onima koji ga slijede, govore da je njegovo poslanje u svijetu sadržano u oslobođenju od grijeha, te osobnih i društvenih ropstava iz kojeg ono proizlazi. Jer Isus je, dodao je papa Franjo, na zemlju došao kako bi ljudima vratio dostojanstvo i slobodu sinova Božih, koju samo On može dati. Drugi stav koji je papa naveo kao važan za iščekivanje Gospodina jest ustrajna molitva. Po njoj možemo ući u postojan odnos s Bogom, koji je izvor istinske radosti. Kršćanska radost dolazi iz vjere i susreta s Isusom Kristom, koji je razlog naše radosti. Što smo više ukorijenjeni u Krista, to više pronalazimo unutarnji mir unatoč svakodnevnim protivštinama. Treći stav koji je Pavao naznačio je neprestano zahvaljivanje, to jest zahvalna ljubav prema Bogu. Rekao je Sveti Otac i objasnio: On je u stvari vrlo velikodušan prema nama i mi smo pozvani uvijek prepoznati njegove darove, njegovu milosrdnu ljubav, strpljenje i dobrotu, živeći tako u neprestanom zahvaljivanju. Radost, molitva i zahvalnost su tri stava koja nas pripremaju živjeti Božić na autentičan način. Vrijeme Došašća, koje je još pred nama, papa je povjerio majčinskom zagovoru Djevice Marije: ona je uzrok naše radosti, ne samo jer je rodila Isusa, već zato jer nas neprestano upućuje na njega.